Požuri i povuci potez. Čemu se ti smiješ? Tome kako ću te uništiti. I to s egipatskom božanskom kartom koju si odbacio. Ti blefiraš. Misliš, ili možda krilati Zmaj Ra ima par posebnih moći za koje ti ne znaš? Ali mislio sam da znam za sve njegove moći. Očito ne znaš. Ako upotrijebim ponovno rođenje da bih vratio krilatog Zmaja Ra, ostaće na igralištu samo nakratko. To je zato što čarobne karte traju samo jedan potez kad se upotrijebe na egipatskoj božanskoj karti. A pošto moja čarobna karta Duh Osvetnik još djeluje, sva čudovišta moraju čekati jedan potez da bi napala kad su pozvana. Do tada Ra bi se vratio na groblje, ali ne ako iskoristim njegovu moć trenutnog napada. Ova igra u sjeni je pri kraju. Jednom kada pozovem moćnog krilatog Zmaja Ra, ničime ga nećeš moći zaustaviti. Sada ćeš saznati tajne moje egipatske božanske karte na teži način. Spremi se, jer jednom kad oživim krilatog Zmaja Ra, progutat će te potpuna tama. Zato aktiviram ponovno rođenje. Sad si gotov. Vrijeme da vratim natrag kartu koju si mi oduzeo. Krilatog Zmaja Ra. Smiri se, glupane. To čudovište još uvijek ima 0 bodova za napad. A i njegov Duh Osvetnik je još uvijek u igri. Što znači da i onako ne može sad odmah napasti. Bojim se da se varaš. Rekao sam ti da ne znaš sve njegove tajne, dečko. Uskoro ćeš vidjeti trenutni napad. Trenutni napad? Što mu to znači? Ne znam. Čini se da krilati Zmaj Ra doista ima skrivene moći. To je točno. A jednom kada oslobodim te moći, obojica ćete zauvijek lutati u sjenama. A ja ću vladati svijetom kao faraon. Ra se vratio i sad opet pripada meni. Zato se sad spremite za njegove skrivene moći. Prvo ću upotrijebiti njegovu moć trenutnog napada. Što to znači? To znači da Ra može odmah napasti. Ali to nije jedina skrivena moć krilatog Zmaja Ra. Tu je također i moć prijenosa bodova. A što je to prijenos bodova? I zašto tvoje tijelo nestaje u sjenama? Reci mi! Reći ću ti. Dajem svoje životne bodove Zmaju kako bih ga ojačao. Ali ne brini. Ostavit ću jedan životni bod da ne bih izgubio. A sad gledaj kako moja egipatska božanska karta postaje jača dok ja prebacujem Zmaju svoju moć. A sad kad sam dao svoju snagu krilatom Zmaju Ra, mi smo se stopili i postali jedno moćno stvorenje. I zajedno ćemo vas uništiti, dok ostatak mojeg tijela čeka na granici kraljevstva sjena. Ovo ne može biti istina. Itekako može. Krilati Zmaju Ra, krenimo u napad. Odmah. Prvo ćemo uništiti sva tvoja čudovišta. Ali to nije sve, jer je sad na Marika došao red da nestane u sjenama. Uskoro će vas krilati Zmaj Ra poslati u vječnu tamu. Zar ne shvaćaš da ja i jesam tama? Što to treba značiti? Jednostavno. Znači da me se ne može uništiti. Još ćemo se mi vidjeti.